Socijalist Đuro Šimunović političkim je inženjeringom upao u Glinsko gradsko vijeće. Zbog činjenice da se deklarira Hrvatom, omogućuje ulazak još jednog vijećnika Srbina. Time će pasti HDZ-ova vlast. O Đurinoj četničkoj prošlosti koju smo razotkrili u prošloj istrazi govore novi svjedoci. Ne propustite još jednu priču iz Hrvatske, Ivane Mandić. Banovina se podigla na noge nakon sjednice gradskog vijeća Gline koju je prošlog tjedna snimila istraga. Usred sjednice vijećnik Hrvatskog bloka Darko Kaurić pokazao je fotografiju jednog pripadnika paravojnih srpskih postrojbi. I to ne bilo koga, nego Đure Šimunovića, vijećnika sa zajedničke liste SDP-a i SPH, koji se, što je najbizarnije, sada izjašnjava Hrvatom. Šimunović je vidno zbunjen. Otkrićem svoje četničke prošlosti, priznao je da je tijekom srpske okupacije bio vojni policajac, a zatim i čuvar u ozloglašenom glinskom logoru. No nikada nikome, tvrdi, nije učinio ništa nažao. Od svega hrvatske logoraše i branitelje najviše ogorčio Đurin odgovor na pitanje je li spreman hrvatskim vlastima pomoći pri otkrivanju počinitelja stravičnih zločina tijekom srpske okupacije. Odmah bi sad bilo to da ja idem nekoga cinkati ili šta ja znam. Ja kao Hrvat nisam ni bio u nekim velikim stvarima da sam ja baš to gledao koliko ga. Revoltirani njegovim riječima, više od desetak banovinskih Hrvata ponudilo je govoriti za istragu. Stjepan Žinić Šimunovića pamti još iz vremena prije agresije. Posebno susret na glinskom korzu kada je s prijateljima naišao na Đuru koji je s grupom Srba na sav glas pjevao četničke pjesme. Bilo je to 1989. prije Balvane revolucije. Mi smo zastali, normalno pogledali ih i oni su se onda obratili nama da što gledamo, da li oni ne bi smeli pevati pesme. Oni kao lepo pevaju. Kaže moj jedan prijatelj, pa vi lijepo pjevate. Kaže on njemu doslovce, mi ne pjevamo, mi pevamo i pevat ćemo i dalje i doći će vrijeme kada ćemo mi biti vama ovdje zakon. Takozvani Hrvat bio je najagresivniji. Đuro Šimunović pokušao i fizički se obračunati, da nije bilo tog njegovog nekog prijatelja komu je već bio, vjerojatno bi to pokušao napraviti. Stjepan, hrvatski dragovoljac, ne može vjerovati da osoba kojoj je tijekom rata povjereno mjesto čuvara jednog od najpoznatijih četničkih logora sada sjedi u gradskom vijeću i odlučuje o sudbini napačenog grada. Šta ja znam? Hrvata Pavla Štajdohara četnici su u kolovozu 91. odveli iz njegove kuće u Glini. Nekoliko dana je mučen u njihovoj bazi da bi potom bio prebačen u glinski logor. Jednog ljetnog predvečerja prišao mu je vojni policajac. Predstavio se kao Šimunović i rekao da je Hrvat. I da se on ne bori protiv Hrvata, nego se bori protiv ustaša. Da on ima čak djeda u Joševici, kao da je to ustaša i da njega treba ubiti. Đurine su ga riječi prestravile. Razmišljao je kakav je to čovjek kada zaziva ubojstvo vlastitog djeda, nejakog starca. Nakon rata, Pavo je policiji dao iskaz upravo o Šimunoviću. Dok ga nije ugledao u našem prilogu, nije znao da se uopće vratio u Glinu, a kamoli da se bacio u politiku. Siguran je da Šimunović raspolaže informacijama koje bi razotkrile mnoge srpske zločince. Mora znati, pazite, to je bila velika hvala. Koji god što napravio, to se hvalo na sva usta. Mora znati za Joševicu, mora znati ko je palio, ko je bio, gdje su ljudi, pazite, ja sam u roku od mjesec dana u Glinskom je logoru 7 ljudi ubijeno. To neko za to mora znati. Pavao je u logoru smrti preživio 6 mjeseci, nakon čega je razmijenjen. Šta ja znam?
Gledatelji istrage prisjetit će se Gabrilovićeva tehnologa Mije Mlađenovića, koji je prije nekoliko tjedana svjedočio o monstruoznim zločinima koji su u rujnu 1991. počinjeni u krugu Petrinjske tvornice. Zajedno s ostalim radnicima Hrvatima odveden je u glinski zatvor. Na dan snimanja ovog razgovora, 14. ožujka, navršilo se točno 14 godina od kad je Mio razmijenjen u Turnju kod Karlovca. Na razmjenu ga je među ostalim odmetnicima odveo upravo Đuro Šimunović. Iskaz Đure Šimunovića u istrazi prošli tjedan i pretprošli tjedan i biti sada, kad je rekao, ja nisam cinkaroš. Znači, znam, to je jedna ovako poruka našoj pravosudnoj vlasti ili pravnoj državi. Ja nisam cinkaroš, znam, ali neću reći. I ja vjerujem da on puno zna. Istraga je došla do snimke spomenute razmjene. Na njoj se vide Mlađenović Mio, ali i Šimunović. Pa dolje se probije to u drugu stranu. Molim. Šta ja znam. A kamera je u Turnju zabilježila još jednog Hrvata koji je nosio srpsku uniformu. Josu Kovačevića po zlu pamti upravo Mio. Prvi sam se bio relativno dobar. Par šamara, par udaraca i... No, međutim, kasnije je to bilo kudikamo gore i meni je žao, ali ja moram reći da sam najviše batno dobio ovdje. Od Josa Kovačevića. Na pitanje što je to nagnalo etničke Hrvate Đuru i Josu da okrenu leđa su narodnjacima, teško je odgovoriti. Odgovor vjerojatno znaju oni koji proučavaju ljudsku psihu. Joso Kovačević domovinu je zamijenio otačbinom i vjerojatno se nikada neće vratiti u Glinu. A Đuro Šimunović, kako čujemo, nakon našeg priloga strepi od Haga. Ljut je na osobe koje su ga nagovorile da uđe u politiku i time izađe iz anonimnosti. Šta je znam? Bila je to još jedna priča iz Hrvatske.